Zdravo ekipa i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo testirati moj pištolj, odnosno mali mikroskop. Pa da vidimo kako to izgledaju stvari koje su uvećane čak 1000 puta. A pošto sam ih sakrio ovdje da ih ne vidite, vi se možete zabaviti tako što ćete pogađati koji su to predmeti u pitanju. A krećemo od prvog koji je ujedno i najzanimljiviji. I evo ga! O, šta mislite šta je ovo? Dobro, ni ja više ne znam. Kako ovo čudno izgleda, najbolje da ga okrenem na drugu stranu. Naćemo nešto malo zanimljivije. Pa ovo izgleda kao neka istopljena žvaka. Ili neki jezik. Zapravo je veoma čudno. Idemo dalje, spustit ćemo malo mikroskop niže. I došli smo do zelenog ljigavog slajma. Kako vam se on sviđa? Naravno, u pitanju nije nikakav zeleni slajm, nego predmet koji trebate pogoditi. A vjerovali ili ne, napravljen je u potpunosti od drveta. I za kraj, spustit ćemo ga ovdje. Ovo je crvena ljigava žvakača guma. Nešto poput toga. A sad ćemo krenuti moju kutiju. O, nisam trebao reći da je kutija. A da li pogađate o čemu je riječ? Dobro, to je drvena kutija, ali je zapravo u pitanju drveni kovčeg. A onaj dio koji sam vam prvi pokazao je prefarban. Zato je djelovao drugačije, pa možda niste mogli pretpostaviti o čemu je riječ. U svakom slučaju krećemo dalje. Da vidimo koji je sljedeći predmet. Jedan mali koji mi je stao u šaku. Da vidimo da li ćete uspjeti pogoditi o čemu je riječ. Ne, nije u pitanju. Sad će ako je neko pomislio, o, kakav je ovo autoput. Ili neka rijeka ili kapljica. O, pa to su zapravo džinovske zvijezde, ekipa. Ali na čemu se nalaze te džinovske zvijezde? Okrenut ću ovaj predmet naopako. Pogledajte sada ovaj reljef. Pa ovdje nema šta nema. Kako vam se čini? Pretpostavljam da niko od vas nije pogodio da je u pitanju kovanica, odnosno novčić. Pod mikroskopom sve izgleda mnogo zanimljivije. Mogao bih gledati cijeli dan. Evo, testirat ćemo moje dlake. O, ekipa, kako čudno izgleda moja glava. Samo malo, zar mi je kosa ovako rijetka? I evo, ovo je već bolje. O, najbolje potražim neki drugi predmet koji je malo manje čudan od moje kose. A taj predmet je, zažmirite ekipa, jer vam ne želim odati, ovaj. Pogađajte o čemu je riječ. Mislim da ovo i nije toliko teško. Sve svjetluca, sve se presijava. Imamo ovdje raznih boja. I to prelijepih. Kako je samo sve fascinantno kada je uvećano čak 1000 puta. A vjerujem da su mnogi od vas pogodili da je riječ o perušci. Ali recite mi, čija je to peruška? Imate 3 sekunde. 3, 2, 1, sad. To je paunovo perje, odnosno to su paunove peruškice. Nemam pojma odakle ih je Zaga nabavila, znam samo da sam ih uzeo iz njene sobe. Ali to će ostati naša mala tajna. A sad krećemo sa sljedećim predmetom. Nadam se da bilježite poene. Nemojte viriti, ekipa. Ovaj predmet djeluje pomalo gnusno. Kakva je ovo rupa u sredini? Morat ću ga malo okrenuti da potražim neki ljepši dio. I ušli smo u unutrašnjost predmeta kojeg sam odabrao. Sve djelo je jako ljigavo i čudno. Iako ovaj predmet je poprilično zdrav i zapravo ga mnogi vole jesti. Eto, odao sam vam tajnu. Evo, sa ove strane ćete možda lakše pogoditi o kojem predmetu je riječ. To je ljubičasta šljiva, koju sam otvorio, zato ste vidjeli one čudne dijelove u njoj. Kad je ovako pogledam golim okom, ništa nije toliko zanimljivo. A sad krećemo sa sljedećim predmetom. Nadam se da ga niste vidjeli.
Pa ovo izgleda kao neki pijesak ili zemlja posuta preko sunca ili naranče. To bi bio najčudniji opis nekog predmeta. U pitanju je također nešto što se jede, a iskreno izgleda kao da je trulo. Iako je ovo u potpunosti svježa mrkvica. Malo je prljava od zemlje, to su one tačkice koje ste vidjeli. Imam nešto veoma, veoma zanimljivo. Da vas čujem, imali pretpostavki šta bi ovo moglo biti. Da, u pitanju su dlake za sve oni koji su pomislili da su dlake, ali sa kojeg dijela tijela? Samo ću vam reći da nisu iz mog nosa. Šalim se, jer ovo su vještačke trepavice sa zagine police. I krećemo odmah dalje. U pitanju je jedan predmet koji je također jestiv, međutim saga ga je oslikala. Tako da djeluje jako fascinantno. Kao neko staklo, uopšte nije staklenic. Znate svi da se staklo ne jede, zar ne? Ovdje imamo zelenkaste, plave nijanse i to svijetle i tamne. Ja nema šanse da bi pogodio da je u pitanju. Odgovorite na 3, 2, 1, sad. Jaje! I to glitterasto, a svi gliteri su mi se osuli po rukama. Baš ti hvala, Zago. Spustit ću ga odmah ovdje. O, sad sam prljav. Mada moram priznati da ovo jaje izgleda lijepo i ovako, kad nije ispod mikroskopa. A sad je na redu sljedeći predmet. Sumnjam da ćete moći pogoditi o čemu je riječ. Izgleda iskreno kao da je neko povratio na tepih. I malo mi se ne sviđa. Baš neuredno izgleda, a nevjerovatno je da ovaj predmet je u potpunosti čist, nije ni mokar, ni ovako čudno bljutav. Jer u pitanju je jelka. Dobro, sad ćete svi reći kako je predmet na mikroskopu bio žute boje, a ovdje zelene. Pa to je zato što sam snimao ovaj donji drveni dio. Zapravo ste vidjeli stalak, odnosno drveno postolje. Šta mislite šta je ovo? Nije baš toliko teško za pogoditi. Da li vidite te bijele tračice? Na što vas asociraju? To su zapravo latice. Tako da već svi znate da je u pitanju cvjetić. Ali ajde prvo da vam pokažem njegov žuti pupoljak. Evo ga! Iako je ovako mnogo simpatičan, nije ni upola zanimljiv kao kad ga posmatramo ispod mikroskopa. Tokom snimanja s Angelinom pao sam i poderao ruku, kao što možete vidjeti. Ali da vidimo kako moja rana izgleda 1000 puta uvećana. Da li ste spremni? I evo je! Opa, djelo je zaista odvratno. Kao neka činovska opekotina. Ovdje možemo vidjeti dijelove gdje mi je koža baš zguljena. Pređimo ipak na nešto malo ljepše. A to je sljedeći predmet kojeg sam pripremio. Da li ste spremni da pogodite o čemu je riječ? I evo ga, izgleda isto kao moja ostrugala koža. Samo što je čupkast. Moram priznati, ja malo podsjeća i na jagodicu zbog ovih crvenih tačkica koje izgledaju kao i čibe. Mene ovo podsjeća na neku sjedu kosu ili neke dlake ispod kojih se nalazi lubenica. A u pitanju je zapravo nektarina. Jedna od voćkica koje mnogo voli. I za kraj pogledat ćemo kako izgleda majica koja je na me. Eto sad možete vidjeti strukturu koju su načinile iz prepletane paučne niti. Pamučne. Moju majicu zapravo je napravila ljudska ruka, ne pauk. U svakom slučaju, ekipa, vidjeli ste kako smo proveli današnji dan i kako smo se sjajno zabavili uz moj mikroskop. Nadam se da vam se sviđa ovaj serijal, jer ja mnogo volim gledati stvari ispod njega. A ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal. A mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Zdravo, ekipa!